أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى وزيشنم الله جل شانه غسبدار سيتوه لدار سونيغا دانا وعلى الله جل شانه كي ناس يوپوتيو نبراوي پوت jer da nas on nije uputio, mi ne bismo bili na pravome putu. Donosim salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Mahsu selame upućujemo našim šehidima koji su dali svoje živote za odbranu svoje vjere, domovine i svoga naroda. Braćo draga i cijenjene sestre, uzvišeni Allah dželešanuhu u nekoliko kuranskih ajeta govori da će ljude dovoditi u različita iskušenja. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiris sabirin. I mi ćemo vas dovoditi u iskušenja malo sa strahom i gladovanjem. I tako što ćete gubiti imetke, imanja svoja, živote i ljetine, a ti obraduj one koji su strpljivi. Svako iskušenje sa sobom donosi i određene posljedice. Na neke od njih mi ne imamo nikakvog utjecaja, ali braćo i sestre, neke posljedice koje nam donosi to iskušenje možemo spriječiti ili ih bar ublažiti. I ovo veliko iskušenje koje je zadesilo cijeli svijet i ono sa sobom nam donosi mnogobrojne posljedice. Neki smo svjesni, a neki i nismo. Jedna od mnogobrojnih posljedica koje nam donosi ova pandemija koja je zarazila cijeli svijet je poremećaj našeg odnosa prema svojim obavezama, prema svojim zadacima i poslovima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu kaže: Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinah. Zaista uzvišeni Allah dželle šanuhu voli kada neko od vas radi neki posao da ga usavrši, da ga uradi na najbolji mogući način. Braćo moja i cijenjene sestre, iskušenje u kojem se nalazimo i mjere kojih se pridržavamo nisu opravdanje i nisu razlog da budemo neozbiljni i neodgovorni prema svome poslu, prema svome zadatku i prema svojim obavezama. Studenti, učenici, profesori, nastavnici, učitelji, političari, radnici, svi mi moramo biti još odgovorniji i još ozbiljniji prema svome poslu, prema svome zadatku. Još više moramo raditi i još više je truda uložiti u svoj zadatak, u svoj posao, kako bi nadoknadili ono što smo propustili, a ne da nam to budu produženi raspusti ili produženi godišnji odmori. Naravno, braćo i sestre, ove riječi se ne odnose na one koji duplo više rade u ovom vremenu, u ovom iskušenju, u odnosu na normalne okolnosti. Oni su nam primjer kako se živi i kako se radi i kako treba čovjek da bude odgovoran prema svome zadatku i poslu u vrijeme iskušenja. Primjetno je, braćo draga i cijenjene sestre, da se naš odnos i prema ibadetu promijenio. Čini mi se da smo i prema ibadetu postali neozbiljni i neodgovorni. Sunnete koje nismo mogućnosti klanjati ili koje ne klanjamo zajedno sa farzima u džamiji, ne znači, braćo i sestre, da ih ne trebamo klanjati kod kuće ili kada nam se za to ukaže prilika. Ali ne samo sunnete koji su uz farzove, nego trebamo klanjati i dodati na file na to. Zikr koji ne proučimo poslije namaza zajedno sa imamom u džematu, ne znači da ga ne trebamo proučiti u svojim kućama i dodati na file na to kako bi nam uzvišeni Allah dželle šanuhu olakšao ovo stanje u kojem se nalazimo. Braćo draga i cijenjene sestre, trebamo biti svjesni i trebamo znati da ćemo jednog dana stati pred svoga gospodara
i pokazati mu svoja djela, kako smo ih i na koji način uradili. Imamo jedan divan primjer onoga koji je odgovoran prema svome ibadetu. Ata Es-Serimi, poznati pobošnjak koji je živio od rada svojih ruku. Ata bavio se tkanjem i proizvodnjom platna. Jedne prilike je odlučio da proizvede i napravi posebno i kvalitetno platno. I u njega je uložio puno vremena i puno truda. Kada je završio, otišao je na pijacu kod svoga prijatelja da mu proda to platno. Naravno, očekujući i veću zaradu i veću cijenu za to platno. Kada je pokazao svoje platno svome prijatelju, a onaj je bio stručnjak za platno, on je uočio mnoge nedostatke i greške na tom platnu, pa mu je ponudio vrlo nisku cijenu za to platno. A Ata ga je upitao, prijatelju, a zašto tako niska cijena, a ja sam uložio toliko truda dok sam proizvao to platno. A on mu je pokazao sve nedostatke na tom platnu. Kada je saslušao Ata sve te nedostatke koje je njegov prijatelj pronašao na njegovom platnu, uhvatio se za glavu i počeo plakati. A prijatelj ga je upitao, o Ata, zašto plačeš? Ako je problem u cijeni, ja ću ti povećati cijenu. Odnosno, ja ću ti dati onoliko koliko ti želiš i koliko tražiš za to platno. Kaže Ata, prijatelju moj, ne plačem ja zbog toga. Ja činim ibadet svome gospodaru 70 godina i pokušavam da i moj ibadet bude najbolji i najkvalitetniji. Ali danas, kada sam tebi donio platno u koje sam uložio puno truda i puno vremena, ti si uočio mnoge nedostatke i mnoge greške na mom platnu. Pa kada dođem pred svoga gospodara i pokažem mu svoj ibadet, pokažem mu svoja djela, a moj gospodar najbolje zna, njemu ništa nije skriveno, koliko će nedostataka i koliko greški će naći u mome ibadetu. Eto, zbog toga ja plačem. Braćo draga i sine i sestre, molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nas učini od onih koji će biti odgovorni prema svojim zadacima, prema svojim obavezama, a posebno prema svome ibadetu u ovom vremenu iskušenja. Molim gospodara svjetova da nas učvrsti na pravome putu. Amin.